uvijek ima, međutim problemi sigurno nisu bili tako veliki kao što je to što se desilo noćas. Vodnjan je od uvijek bio primjer multikulturalnosti, multietičnosti, primjer tolerancije, različitosti između svih stanovnika i manjina koji ovdje žive. Mi najoštrije osuđujemo takav čin i tražimo da se što prije nađe počinitelj ili počinitelji i da se oni primjereno i kazne.